U posljednjem prošlosezonskom transferu vodili smo vas kroz umjetnost na zagrebačkim ulicama, prateći rad našeg najproduktivnijeg street artista Pume 34. Nekada poznat kao Filio, samozatajni je Puma 34, u međuvremenu prošao brojne životne promjene. Postoje medijima vrlo interesantna osobnost. Putovao je po Španjolskoj. Pronašao davno izgubljenog djeda, Oformio kolektiv. a najveći ovuljetni uspjeh sigurno je izdavanje njegovog artistbooka Data Book on Hydrocarbons. Zbirka Philip Trade ove godine je producirala knjigu umjetnika kolektiva Puma 34, čiju smo promociju držali u Hrvatskom dizajnerskom društvu. Kako je Puma i ranije izrađivao kolaže manjih formata i lijepio ih po zagrebačkim fasadama u vidu street zina, ovom knjigom nastavlja utvrđivati svoj prepoznatljivi vizualni stil. Novost je duža narativna forma koju predstavlja podjednako vizualnim i tekstualnim sredstvima. Ova knjiga je nastala kao naš putopis ljetošnji u Španjolskoj. Da, sjećaš se ovog. Svašta tu ima, svašta ima, od iznajmljivanja automobila do pješčanih plaža u Kataloniji. Evo, na kraju završava sa posjetom muzeju u Bilbao. Sviđa nam se jako, volimo ga. Mali je kao kuća. Mislim da je cijeli od metala, ali nije, to je isto varka. Vanja se razočarala. U stvari, mi smo na naše putovanje krenuli profesionalno jer su nas zvali povodom jedne izložbe street arta u Bilbao. Međutim, ta suradnja je prerasla nešto puno više i nadamo se i puno dugoročnije. I iduće putovanje koje sad planiramo je u New York, pa se nadam da će također završiti sa jednom zgodnom izložbom ili nekim projektom. Knjigu sam posvetio Vanji, mojoj kustosici. Kao i promocija knjige na Motoboom Film Festivalu, i ova zagrebačka se odigravala po bizarnom scenariju u kojem su isprepleteni kaotični stvaralački proces, bizarni spontani performansi i šokiranje publike. Sve pod vodstvom neuhvatljivog duha Pume 34. Nažalost, ovoj izložbi je nanesena velika nepravda. Ovih dana žuta štampa je plasirala jednu laž da smo mi ovu izložbu posvetili našem djedu KP-u. Moram reći da to nije istina. Hrvatska street art scena je jako mala, tržište je dosta zasićeno i svaki umjetnik traži svoju tržišnu nišu. Ja sam svoju tržišnu nišu našao u institucionaliziranju moje umjetnosti. Izlažem je u galerijama, tražim privatne investitore, nažalost to neki nisu mogli prihvatiti i evo, vandalizirali su ovu izložbu, plasirali su te laži. Dok djed KP traži svoje mjesto u povijesti suvremene hrvatske umjetnosti, mi s nestrpljenjem očekujemo naredne projekte i izložbe kolektiva Puma 34. Tajnim smo kanalima saznali da na nove pothvate nećemo morati dugo čekati. O čemu je točno riječ, saznaćete u nekoj od sljedećih transferovih saga o misterioznom Pumi 34. U sklopu Java Street Festivala